Evo jednog zgodnog načina na koji se možeš predstaviti na engleskom. U današnjem primjeru predstavit ću očito sama sebe, a ti ubaci svoje podatke. Možeš početi sa good morning ili good afternoon, ako se nekom predstavljaš u popodnevnom terminu, ili jednostavno možeš reći hello, čak i hi. I am Kristina Sekereš. Uvijek je dobro da daš svoje puno ime i prezime. I am originally from Đakovo. Porijeklom sam iz Đakova ili dolazim iz Đakova. And I graduated from University of Applied Translation Science i diplomirala sam na sveučilištu primijenjenih prevoditeljskih znanosti with a degree in European Masters in Conference Interpreting i stekla diplomu magistre europskog konferencijskog prevođenja. Currently, I work as a conference interpreter. Trenutno radim kao konferencijska prevoditeljica. Sworn translator, sudska prevoditeljica koja izrađuje ovjerene prijevode. And English language coach i instruktorica engleskog jezika. Ima još? In my free time, u slobodno vrijeme, I enjoy cycling. Uživam voziti bicikl, taking long walks, ići u duge šetnje, hiking and dancing, planinariti i plesati. And I am looking forward i veselim se to meeting new people here. Što ovdje mogu upoznati nove ljude. Ili malo više u mom stilu. And I am looking forward to meeting ambitious women who want to improve their English speaking skills. I veselim se što mogu upoznati ambiciozne žene koje žele poboljšati svoje govorne vještine na engleskom jeziku. Evo, nadam se da ti predložak koristi. Inače, ako ne znaš, u tijeku su moje besplatne Zoom radionice poslovnog engleskog jezika i ovo je poziv za tebe ako si zaposlenica ili privatna poduzetnica da vježbaš svoje komunikacijske vještine na engleskom jeziku, poslovnom engleskom. Pridruži se, imamo iduću radionicu 31.1. to je sad ovaj petak u 6:30 sati, iduća je odmah u subotu, isto vrijeme, traju 90 minuta, besplatne su i ovo smo radili prošli put. Ako je to nešto za tebe, nadam se da ćeš se predbilježiti. Vidimo se, bok!